stojmo, čujmo sveto evanđelje, mir svima. I duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja od Marka i Jovana. Slava tebi, Gospodi. U vrijeme ono uđe Isus u Kapernaum posle nekoliko dana i ču se da je u kući i odmah se skupiše mnogi tako da ne mogahu ni pred vratima da se smjese i kazivaše im riječ i dođoše k njemu sa uzetim koga nošahu četvorica i nemogući približiti se k njemu od naroda. Otkriše krov od kuće gdje on bijaše i prokopavši spustiše odar na kome uzeti ležaše. A Isus vidjevši vjeru njihovu reče uzetome sinko, opraštaju ti se grijesi tvoji. A ondje sjeđahu neki od književnika i pomišljahu u srcima svojim, što ovaj tako huli na Boga, ko može opraštati grijehe osim jednoga Boga? I odmah razumjevši Isus duhom svojim, da oni tako pomišljaju sebi, reče im, što tako pomišljate u srcima svojim? Šta je lakše, reći uzetome, opraštaju ti se grijesi, ili reći, ustani i uzmi odar svoj i hodi? No da znate da vlast ima sin čovječi na zemlji opraštati grijehe, reče uzetome, tebi govorim, ustani i uzmi odar svoj i idi domu svome. I usta odmah, i uzevši odar iziđe pred svima, tako da se svi divljahu i slavljahu Boga govoreći, nikada tako nešto ne vidjesmo. Reče Gospod judejcima koji su mu došli, ja sam vrata, ako ko uđe kroz me spašće se, i ući će, i izići će, i pašu će naći. Lopov ne dolazi za drugo, nego da ukrade i zakolje i u propasti. Ja dođoh da život imaju, i da ga imaju u izobilju. Ja sam pastir dobri, pastir dobri život svoj polaže za ovce, a najamnik koji nije pastir, kome ovce nisu svoje, vidi vuka gdje dolazi, ostavlja ovce i bježi, i vuk razgrabi ovce i raspudi, a najamnik bježi jer je najamnik i ne mari za ovce. Ja sam pastir dobri, poznajem svoje, i moje mene poznaju, kao što otac poznaje mene i ja oca, i život svoj polažem za ovce. I druge ovce imam koje nisu iz ovoga tora, i te mi valja privesti, i čuće glas moj, i bit će jedno stado. I jedan pastir. Tebi blagovijest išu. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. U ime Otca i Sina, Svetoga Duha. Amin. Kako je to uvijek govorio, i ne samo govorio, već čitavim svojim bićem i čitavim svojim životom i službom ovdje na zemlji, blažene uspomene, episkop i otac naš Atanasije Jevtić, da je naša vjera, vjera svetoga evanđelja, vjera hrišćanska, pravoslavna,
živa vjera u Boga živoga. Upravo ovo sveto evanđelje koje čitamo, upravo ova čudesna svetinja u kojoj se nahodimo, upravo ova sveta tajna liturgije, Euharistije, upravo mi koji gledamo licem jedni druge i susrećemo se danas i ovdje, svjedočimo tu istinu. Upravo mi jednim srcem, jednom dušom, jednim bićem svjedočimo to jedinstvo vjere u Sina Božjega, ali i Sina Čovječijega. I ovo sveto evanđelje koje smo čitali o događaju u Kapernaumu otkriva nam tu živu vjeru u Boga živoga. Ali ne samo ovo sveto evanđelje, nego veliki jerar crkve Božije, crkve pravoslavne, hrišćanske, sveti Grigorije Palama u svom učenju otkriva nam i svjedoči, postradavši u svoje vrijeme za istinu, o živoj vjeri u Boga živoga. Gospode, prosveti tamu moju u ono vrijeme 14. vijeka ovdje, pa čak i u našim krajevima, a posebno u doba moćne Vizantije koja je bila u zalasku, javilo se to pogrešno učenje Varlaama Kalabrijskog o tome da naša vjera nije vjera živa, nego da je naša vjera vjera razuma, vjera, nažalost, zapadne civilizacije koju je racionalnost preovladao. I sveti Grigor je učio da zaista je Bog živi, da taj susret sa Bogom mi ostvarujemo kroz njegove energije, nestvorene svjetlosti, i da upravo ona tavorska svjetlost i dolazak Gospoda Isusa Hrista jeste ovo što je govorio blažen uspomene episkop i otac naš Atanasije, živi dodir sa Bogom živim. Kao svjedočanstvo Boga živoga jeste, kao što rekao, i ovo sveto evanđelje. Nema možda boljega mjesta za razumijevanje svetoga evanđelja od ove čudesne svetinje. Zašto? Jer kao što je govorio sveti Ava, Justin, Ćelijski, imamo sveto evanđelje, imamo i stari zavjet, a produžetak svetog evanđelja su djela apostolska. A čitava istorija, nasljeđe i potomci roda hrišćanskog su produžetak djela apostolskih. Upravo ova svetinja svjedoči danas živo evanđelje, gdje ljudi sa vjerom, ali i sa slabostima, dolaze da srce svoje uzdignu ka Gospodu. Kao što se kaže na svetoj liturgiji, gore imajmo srca. Upravo u ovom događaju koji smo čitali evanđelskom u Kapernaumu, ovi koji su donijeli njih četvorica oduzetoga, imali su gore srce, imali su jaku vjeru i trud su imali, da im nije bilo teško da se popnu pa da otvore na krovu prostor da ga spuste ka Gospodu. A evo, u ovom svetom evanđelju imamo, kao i uvijek, i one druge u kojim srcima nije bila vjera, u kojim srcima nije bila nada, istinsko nadanje na Boga, u kojim srcima nije bila ljubav. A ništa nisu rekli fariseji, ali Gospod, kaže se u svetom evanđelju, vidje u srcima šta oni pomišljaju i reče im: zašto zlo imate u srcu svome? Neka bi ovo sveto evanđelje i ova svetinja nama dala snage da dolazimo sa vjerom, da dolazimo na način uvijek iznova da nam se opraštaju grijesi, jer Sin Čovječiji ima vlast
opraštati grijehe, kao što kaže ovo sveto evanđelje, a tu vlast, tu svoju ljubav, budući da je Bog živi, dao je i svim učenicima njegovim. Među njima, kao što rekao, jedan od velikih i najvećih učenika u pravoslavlju, sveti Grigorije Palama. Također, ovdje kod nas, iguman i domaćin ove svete obitelji, sveti otac naš Vasilije, sve u ime Božije, kao sluge Božije, jer kao što opet govori sveto evanđelje, oni koji vjeruju i koju sveto evanđelje budu nosili u biću svome, i veća čudesa i veće znamenje i veće znake činit će nego u samom svetom evanđelju. Neka bi sveti otac Vasilije i ovaj primjer svetog evanđelja koji smo danas čitali, sveti Grigorije Palama, koji je stalno, opet ponavljam, govorio, prosveti Gospode tamu moju, bio nam na pomoći ovdje, da dolaziš u ovu svetinju, očistimo svoja srca, prosvetimo tamu svoju i da primivši tu ljubav, primivši tu živu vjeru, svjedočimo ove riječi da je naša vjera živa vjera u Boga živoga. Bogu našem slava u sve vjekove i svu vječnost. Amin. Bože daj.